Matija Divković rođen je 1563. godine oko 50 km sjeveroistočno od Sarajeva u Jelaškama kod Olova, a kadrove ovog mjesta koje gledate snimio je naš snimatelj Zoran Burazerović, koji je također iz ovog kraja. O Matiji Divkoviću zna se onoliko koliko je on samo sebi ostavio na naslovnicama i u posvetama svojih djela, koja je pisao u Sarajevu, gdje je 1609. godine bio kapelan, te u samostanima u Kreševu i Olovu. Budući da je odlično znao talijanski i latinski jezik, što je vidljivo iz uporabe izvora i predložaka, smatra se da je studirao u Italiji. Divkovićev glavni cilj, kako se navodi u zborniku radova s manifestacije Dani fra Matije Divkovića u Jelaškama, bilo je očuvanje vjere i kulturno prosvjećivanje u svom katoličkom puku, a kako bi u tom smjeru mogao šire djelovati, Divković se odlučio na pisanje. Svrha njegova pisanja bila je pružiti kvalitetna i teološki ispravna, moralno poučna katolička djela redovnicima i svjetovnjacima. S tog je gledišta Divković osnivač Bosanske Franjevačke teološke škole, koji je radio prijevode, preradbe i kompilacije iz srednjovjekovne i poslije tridentske katoličke književnosti. Divković je stvarao upravo onako kako se oko njega živjelo, mislilo, radilo, pjevalo i propovjedalo. Stare legende oživljavao je svojim svježim i vještim načinom pisanja, a osobito svojim lijepim narodnim jezikom. Divkovićev književni opis sačinjavaju 4 dijela: Nauk krstjanski za narod slovinski, 100 čudesa, ali li znamenja blažene i slavne Bogorodice i Divice Marije, Beside Divkovića svrhu evanđelja nedjeljnijeh priko svega godišta i Nauk krstjanski s mnozijem i stvari duhovnijemi i vele bogoljubnijemi. Ostalo su raznoliki prilozi, uglavnom pjesničko-dramski tekstovi, koji su vješto i svrsishodno izabrani iz dalmatinsko-dubrovačke srednjovjekovne književne tradicije, koji su i bili uzrokom velikoj popularnosti toga Divkovićeva zbornika. Sva je djela tiskao bosančicom i to su prve knjige tiskane tim pismom. Popularnost i raširenost Divkovićevih knjiga ne samo među običnim pukom Bosne, Slavonije i Dalmacije, nego i među glagoljašima i u Dubrovniku uvelike su pridonijele homogenizaciji i uobličenju jezika hrvatske književnosti u predstandardnom razdoblju. O životu Matije Divkovića se ne zna puno, ali se zna da je umro u Olovskom samostanu 21. kolovoza 1631. godine.